možda da počnem s pitanjem, kad ste zadnji put nešto učinili prvi put? Ajme, može biti teže pitanje. Ono što mi se nije svidjelo, to sam na sve moguće načine davao do znanja svima, tada već, istjerao bi sam sebe iz kazališta da mi netko takav dođe danas. Cijela priča oko zagrebačkog HNK u jednom trenutku je, moram priznati, iznenadila i mene. Je li riječka publika toliko, u stvari, progresivna? Je li toliko suvremena? Će biti nekih lakših pitanja. Biće. A mi smo u kazalištu puno manje disciplinirani od mnogih drugih, jer nam je to u prirodi posla. I ja sam po tom pitanju oduvijek bio strog. Osoba koja mi neopisivo nedostaje. I kao prijateljica, i kao suradnica, to je Mira. I ne mogu vjerovati da je nema. Pa nismo se čuli, ja ne znam kad smo se zadnji put vidjeli, pa sigurno ima 2-3 godine, a čuli možda jednom ili dva puta u međuvremenu. Nikad nisam poželio dati otkaz. Pa dogodi se to barem jednom mjesečno, da mi je pun kufer. Stvarno se osjećam kada sam psihi. Imate neku čudnu moć. Na davno.